Dobro jutro, dragi ljudi. Želim vam predivan početak novog tjedna. Predivan, predivan ponedjeljak, da nam danas bude najbolji dan ikada. I naravno, iako je jučer bio na mladi mjesec u lavu, još uvijek smo ono full, full, full u tim energijama ono, osobnih identiteta, kao i true self, onih svojih unutarnjih vatrenih identiteta, svoje vlastite snage, svoje odgovornosti, svog vlastitog autoriteta, gracioznosti, svega onog što je love kao divlja mačka, ono, reprezent. I danas vam želim reći, vezano za jučerašnju pobjedu Djokovića, gledala sam puno intervjua koje je davao prije meča, nakon meča i razne emisije koje su bile vezane za njegov put i sve uspjehe koje je postigao. I nešto što je vrlo važno za nas koji smo ovdje, da onako dobije još kao dodatnu moć, su stvari koje on ističe. Kada su ga pitali koja je najvažnija stvar za zdravlje čovjeka, za tjelesno, mentalno, umno zdravlje, emocionalno, on je rekao sposobnost svjesnog disanja. Nego to je nabrojao kao broj jedan. Ne prehranu, ne, nemam pojma, plan treninga, znači svjesno disanje. To je istakno kao najglavniju stvar. Druga stvar koju uvijek i oduvijek spominje je moć vizualizacije, da je svaku svoju pobjedu želio, sanjao, ali onda i vizualizirao i osjetio cijelim svojim bićem. I ono najglavnije od svega, zapravo to su te stvari koje rade razliku, jer svijet je prepun talenata. Znači, svaka osoba ima neki talent kojeg može razviti do izvrsnosti, ali samo neki ispune taj potencijal. Ko? Dakle, ti koji rade na svojim, na usavršavanju svojih vještina, da podupiru sve ono oko tog talenta, da aktivno sanjaju, znači ne sanja kao legne, spava, ništa ne radi, nego aktivno, nabudno sanja, da programira svoje tijelo tim osjećajem zahvalnosti i blagoslovljenosti, koju također cijelo vrijeme spominje, jer je to visoka vibracija koja doslovno, kako kaže Dispenza, znači mi programiramo svoje gene da budu u visokovibracijskom okruženju gdje doslovno mijenjaju svoj njihov pun potencijal. I dakle, nakon ono želim, vizualiziram, osjećam zahvalnost, vjerujem cijelim svojim bićem, svakom stanicom tijela u ostvarenje toga i u konačnici usudim se izgovoriti to na glas. Dakle, on se nikad nije libio, koliko god je ljudima smiješno zvučao, koliko god su ga ismijavali, zato jer je ono mali dečko iz Srbije, nije ono Federer, nije Nadal, nije ono neko ime, nema veliku državu, tradiciju za sebe. Dakle, ono to sve u tome, on nije brinuo za to što drugi misle, što drugi očekuju, što drugi vjeruju da je moguće ili nemoguće za njega, nego je on nastavio vjerovati ono što je on vjerovao da je moguće za njega i nastavio je to punih usta govori, punim srcem, punih usta, visoko podignute glave i rekao da, ja sam pobjednik. I svako ko je pobjedio u životu, pobjedio je ne zato jer su samo drugi vjerovali u njega, to je bonus, ako drugi vjeruju u nas, to je onako ekstra, ali ona osnovna linija, ono osnovno stanje je da mi sami vjerujemo da je već sve moguće na našoj staničnoj, celularnoj razini, na našoj vibracijskoj razini, da već jesmo uspjeli sve ono što se pojavi u našem umu, sve ono što osjećamo u svom srcu i da se zaista usudimo reći to prvo sami sebi, pa zapisati na papir, pa reći na glas, pa onda odjekni cijelim svijetom, da se ne sramimo kao joj, ali šta ako ne bude, a šta ako bude, šta ako osvojiš sve moguće što je moguće na svijetu osvojiti. Eto, ljubimo se.